μένε, όχι μαλά το ξεπερά. Όσοι τσαμπρά σου γρούτιμα, γέρσαν τε εισγούπιλα. Ζναμ, ο μοίρα λιούπα, τη σύνα σαν μη κομμωρή. Ο πόβιετη υποραζού, τη σαμωσίου πρόλαζου. Biedni kak kogubi, anđele nastupu srama, djecu koja plaću sama. Vidjela sam snijeg u maju, đavla u bijelom raju, ali ne i muškog koje zna trajati u dvoje, takvi valjda više ne postoje. Čekam te i da za slamku držim se. Znam, umire ljubav, tišina sve mi govori. U pobjedi i porazu, ti samo si u prolazu. Vidjela sam grad bez ljudi, pobjednika. Pobjednika kako gubi, anđele na stupu srama, djecu koja plaću sama. Vidjela sam snijeg u maju, djavla u bijelom raju, ali ne i muško koje zna trajati u dvoje, takvi valjda više ne postoje. Brava, bravissima, jao, vidi cvijetak, pa moram hop, cup, cup, hop, hop. Ema, malo da ti ima možda da ti je jako dobro Severina sjela, jel je? Pa radim se da je, da se drugima svidjelo. Ako je kojim slučajem gledala, sigurno je s nama, imaš neku poruku, možete li se naći, možda? Pa ja ovim putem pozdravljam i nadam se da je se svidjelo. Ma je, Sevi se svidjelo sigurno. E sad, pitanje, je li se to našoj Maji svidjelo? Apsolutno, apsolutno. Mislila sam, ne znam zašto je meni ostalo da si ti ono kao najveći fan Doris Dragović, ja sam mislila da će večeras ponovo biti Doris, nebitno, bilo bi isto sjajno, to sad uopće nema veze, malo me samo iznenadilo. E, moram krenuti od izgleda, izgledaš božanstveno. Hvala, hvala. Večeras to nismo nikom rekli. Izgledaš prekrasno, sviđa mi se što smo oba dvije okrunjene. Same smo se okrunile, pa i to isto dosta dobro. Naravno, ne treba neko drugi staviti krunu na glavu. Ti pjevaš točno onako kako, recimo, evo, pošto smo u Hrvatskoj, recimo, jedna hrvatska pjevačica treba pjevati. Ti si baš estrada. Točno, toliko dobro da možeš pjevati apsolutno bilo kojoj pozornici. Ne biraš šta, nisi tu došla i ne pjevala Whitney Houston, Beyoncé, bla bla, nego ti znaš točno što ti želiš. Ti baš želiš biti pjevačica, ti želiš biti dio estrade, ti želiš pjevati na festivalu, ne znam, imat koncerte, želiš imat svoje pjesme, ti se baš ponašaš kao hrvatska pjevačica, ti točno imaš taj fokus i ti zaista to jesi. Ti pripadaš
toj domeni hrvatske estrade. Ne pjevaš naporno sa onim frljama u vjucima za vjucima da te niko ne može pratiti. Ne, ti pjevaš točno tako da baš svako u publici može pjevati s tobom i nikad nikom nećeš ići na živce. Hvala. To je bitno. Nikakve, ljudi, ovo ono. Ne, ne, točno kako treba. Lijepo, smjerom, odmjereno. Imaš stav, imaš gard, imaš izgled. I super mi je bilo ovaj dio kad smo svi tebi pljeskali u sredini. Znaš, nekom bi pobjegao osmijeh jer bi bio sretan. Ne, ti si držala fokus. Biću ozbiljna i sad ću to pjevat točno kako tekst kaže. Tako da svaka čast. Bravo. Ina Temana, hvala vam, ćemo Martinu. Doista lijepo izgledaš i doista si bila u svojoj priči, ali ja sam nažalost osjetila jednu vrstu opterećenosti koja nije bila prisutna u audiciji. U audiciji si ušetala na pozornicu kao ono, tu sam, pokazat ću se, prezentirat ću se. Sada si išla stepenicu iznad, ali nemoj mi odgovoriti, nemoj tvrditi ni da ni ne, jer ne priliči. Drži se ovako diva kao i do sad, ali mislim da si imala zbilja tremu i to sam ti nažalost čula malo na vokalu. Jer određeni tonovi naprosto nisu imali podršku daha. A di to neće ima ništa tremu. Loše. Loše to je. Nije ništa loše. To naprosto nije ništa loše. To je samo, eto, komentar koji će možda pomoći ljudima da, ono, znaš, kad imaju dva kandidata za kojeg će izabrati. Ja da li bi glasala za tebe od svih večera spjevača bi? Normalno je da si imala tremu. Ja mrzim tremu. Ta trema je toliko glupa. Odvratna. Odvratna, glupa. Odvratna. Trema. Znači, ja ju nemam. Ali mogu misliti... Zašto? Ja sam sigurna u sebi. Ne, šalim se. Trema je fakat grozna stvar, ali apsolutno je legitimno da si ju večeras imala. Znači, žena se bori za ulazak u finale. Šta će imat nego trema? Jel tako? Mila, ne brini. Trema ti je onako izmišljena riječ i naučeni strah. Nije, ne laži. To je izmišljena riječ koji svaka druga. Fabijane. Zašto on izmišlja? Ono što se meni sviđa kod tvojeg pjevanja je to što ti, bilo to je strada ili... koje god smjer ti odavrala, je to što ti zaista misliš to što pjevaš. Tako da ti zapravo da pjevaš i nekako nešto na engleskom ili da pjevaš neku zabavnu glazbu, potpuno nešto suprotno od ovakvog tona, to bi dalje bilo dobro, zanimljivo i svi bi to htjeli slušati. Siguran sam da je trema sve prisutna, mislim, svima nama, meni prvom, da se razumijemo, ali trema je ta koja nam daje nekakav dodatan push, koji ja znam da ćeš ti osjetiti i iskoristiti u budućnosti i nakon šoa i svega i svaka ti čast. Bravo. Davore, imaš ti tremu? Kremu. Tremu. Kremu za... Imam tremu, htio sam reći da je trema ili plus ili minus. Tako da, ovisi koji predznak stavimo, ja mislim da je kod nje bila plus trema. Obzirom da su dugo komentirali, ja ću samo dvije radnje reći. Brišem komentar od Martine i potpisujem od Maje. Ljubavi! Tako da, bila si odlična. Gledaj. Rekla Martina da ne odgovaraš na to pitanje, ali nama možeš odgovoriti. Jesi imala tremu ili ne? S moje strane ne, više to neka odgovornost prema pjesmi i ta sva priča koju prezentiram drugima, ali možda svako drugčije doživi sa svoje strane. Znači da ti je stalo bilo do ovog nastupa u svakom slučaju. Pa odgovor na mlada dama, naravno.